lijevo liberalne oporbe organizira novi prosvjed 23.3. Niz prosvjed, opet vas nisu zvali. Mislite li da su trebali pa da to bude onako veliki prosvjed oporbe? Ma nekim je sa srećom. Znači, njihova odluka, nismo imali volje i namjere sudjelovati u tom prosvjedu, kao što nisam sudjelovali ni na ovom prosvjedu na Trgu Svetoga Marka. To je njihovo legalno pravo. I zadnji put smo rekli da ćemo kroz institucije, kroz Hrvatski sabor, kroz prijedloge, primjedbe i slično izraziti svoje nezadovoljstvo, nezadovoljstvo sa nekom temom, pa tako i sa ovom današnjom gdje smo smatrali da je stvarno bilo krajnje vrijeme da se Hrvatski sabor raspusti, jer jednostavno je Hrvatska u svim segmentima društva dotakla doslovce dno, od zarobljenih institucija, korupcije, pa ja bih rekao do toga da HDZ-ovi saborski zastupnici u biti kao pijuni moraju dizati ruke i za ono što smatra da nije dobro, jer je jednostavno tako naređeno s one strane Markova trga, odnosno od strane njihova šefa. Most suverenisti su uvijek tu imali jasan stav. Jesmo za raspuštanje sabora, spremni smo za izbore. Mislim da je krajnje vrijeme da se hrvatski narod odmori od vladajuće većine, a i vladajuća većina je zaslužila da se bar 4 godine odmori. Mislite li da oporba koja vas nije zvala na taj prosvjed, treba paziti gdje će organizirati s obzirom na odaziv koji se može očekivati? Znate da je zadnji put bilo Markov trg, Bana Jelačića? Pa gledajte, apsolutno me ne zanima gdje će organizirati prosvjed, kakav će to prosvjed biti, kakve će poruke slati. Mi ćemo se svojim biračima obraćati na onaj način koji mi smatramo da je najbolje, ali uvjeren sam da ćemo upravo mi u konačnici čak imati puno bolji rezultat nego ta lijeva borba. Jeste li vi Most završili sa svojim predizbornim koalicijskim razgovorima? Hoće li se vam još neko priključiti? Pa mislim da postoji mogućnost da dođe još do širenja koalicije sa nekompromitiranim političkim opcijama od centra na desno, ali sve u svoje vrijeme. Ne bih sad stvarno, ne bih izlazio u javnost dok ukoliko se postigne dogovor, bit će stvarno pravovremeno obaviješteno. Mi smo prvi izašli u javnost kad smo sklopili koaliciju, ne bih sada dok traje neki razgovori, što formalno, što neformalno, ne bih stvarno htio izlaziti u javnost, ali kostur je stvoren, to je ono jako bitno, kostur je stvoren, kad se bude predstavio kandidat za premijera ispred ove koalicije, tada će ova koalicija biti jedina istinska alternativa sa svojim kandidatom, vladajućem HDZ-u.